Ta pandemija je doista ubrzala i onako već napredne planove i programe digitalizacije naših banaka. Naime, kako se funkcija novca promijenila, danas možemo plaćati bez korištenja bankovnog računa, možemo mjeriti našu kupovnu moć ili našu ušteđevinu pomoću kriptoimovine, tako se i položaj banaka kao trgovca novcem znatno promijeni. Mi smo opsežno promatrali planove naših banaka vezano uz digitalizaciju i ono što smo zaključili je da su velike banke već uvelike uvele tehnološke inovacije u smislu toga da podupru svoje klijente u bankovnim uslugama, da su počele digitalizirati svoje interne procese, ali isto tako i da većina njihovih klijenata već uvelike koristi internet i mobilno bankarstvo. S druge strane, male banke isto tako drže korak i u biti istražuju nekakva lokalna fintech rješenja kako bi unaprijedili svoje poslovanje. Naš je cilj kao supervizora osvijestiti banke da digitalizacija zahtjeva i odgovarajuću upravljačku strukturu u banci, što znači da članovi uprave zaduženi za digitalnu transformaciju kao i agilni projektni timovi moraju imati jasno definirane i mjerljive ciljeve za digitalizaciju. Sve u svemu, bit će to jedno uzbudljivo desetljeće ispred nas, vidjeti kako se razvija bankarstvo.